Mađarski ministar vanjskih poslova Peter Szijjártó nastavio je s optužbama na račun Hrvatske. Szijjártó tvrdi da Hrvatska iskorištava ratnu situaciju naplatom naknade na transport nafte. Naša ga vlada oštro demantira. Na istoj je liniji i predsjednik Milanović. Dana Šošić. Jučer mu je stigao i oštar odgovor premijera. Aluzija o tome da je Hrvatska nekakav ratni profiter, pa to može samo reći neko ko je izrazito bezobrazan i nastoji dovesti u zabludu sve međunarodne slušatelje tih poruka. A na prozivke Mađara na račun Hrvatske reagirao je i predsjednik Milanović. Mislim da bi trebali govoriti opreznije, poručio im je. Cijene koje Hrvatska nudi, koliko ja znam, su u okviru razumnog, ne može biti besplatno. A ovo drugo su nekakva strateška povijesna pitanja. Dakle, mi smo saveznici, partneri, susjedi i ne možemo nikomu ustupiti svoju obalu. MOL tvrdi da JANAF sa svojim kapacitetima ne može opskrbljivati njihove rafinerije u Mađarskoj i Hrvatskoj i da je hrvatska kompanija povećala cijene transporta. Hrvatska strana sve to demantira. Iz JANAF-a su izjave mađarskog ministra da JANAF nije sposoban transportirati potrebne količine nafte nazvali neistinitim i zlonamjernim.